Ako mislite da je TikTok beskorisna aplikacija za djecu i uzaludno gubljenje vremena, ažurirajte svoja poslovna promišljanja. Ova kineska društvena mreža po posjećenosti domene pretekla je Google. Mnoge svjetske kompanije koriste je kao poslovni kanal komunikaciji sa svojim kupcima svih dobnih skupina. Gost emisije je Top 10 Balkan TikToker, Dario Marčac. TikTok nije aplikacija na kojoj su samo loop, ples, prank i banalni videoklipovi za tineđere. Od 2016. do danas proširila se na 150 tržišta i 75 jezika. Po popularnosti je pretekla Facebook, a po broju preuzimanja Twitter, LinkedIn, Pinterest i Snapchat. Video format je na internetu glavni oblik komunikacije i do kraja godine zauzimat će 82% cijelokupnog internet prometa. A TikTok je upravo to, i mnogo više. Trenutno najjači marketinški kanal. Jeste li znali da svoj TikTok imaju? Te mobile, Dormeo, Radio Dalmacija, Pipi, Dentu, Mlinar, Pevex, Poleo Sport, Rukometni klub, Nekse i još barem stotinja hrvatskih firmi. Ali i velika njemačka ZDF televizija. Sve o TikToku kao poslovnom alatu, reći će nam Dario Marčac, vodeći kreator sadržaja na Balkanu sa više od pola milijuna pratitelja. Gospodine Marčac, dobrodošli. Poštovanje, Željko, hvala puno na pozivu. Duro, vi imate pola milijuna pratitelja. Imate zapravo, to je dvostruko više nego što HDZ ima članova. Ima li od toga kakve koristi? To je stvarno da dosta, jel? A, pa naravno da ima. Naravno da ima. Uvijek ima koristi kada ja mogu pružiti nešto zajednici, da ona ima neku vrijednost od onog što vide, što čuju, a isto tako zajednica pruža meni, tako da je e, korist obu strane. Je vas zajednica dobro tretira? Pa svako da tretira, kako pošto brojka svakodnevno raste, sve u redu. Ma gledam, mislio sam ovu financijsku stranu. Pa sve mora funkcionirati mm. jedno i drugo, tako da očito je sve ok kad sjedim ovdje. <laughs> dobro, ajmo krenuti od početka. Imate 26 godina i u ranijem životu ste se bavili prodajom poslovnog softvera poduzetnicima. Tako. I kako ste onda zalutali u TikTok? Od kuta ideja? Pa, kad dok sam se bavio o prodajem softvera, kako ste i naveli, uh, imao sam Instagram profil i tu sam pratio neko onako, svoje prijatelje i osobe već iz svijeta. I svako malo su mi na Instagram storijima iskakali različiti TikTok videi. Mene je to zainteresiralo. Htio sam vidjeti o čemu se tu radi, pošto ja nikad nisam čuo za TikTok, nije mi bilo jasno šta to ostali dijele. Ja sam ga preuzeo i praktički onda je tu krenula cijela priča. Dobro, ali onda ste počeli sami objavljivati sadržaje? Da, moja čak reakcija na prvu je bila kad sam, kad sam otvorio TikTok ono profil, šta je ovo? E, nije mi sjelo iskreno na prvu, jer nisam razumio algoritam, nije mi bila jasna aplikacija, nisam ništa znao. Ajmo reći, bio sam needuciran što se tiče same platforme. I moja prva, eduka ova, moja prva reakcija je bila negativna. Ali kad sam počeo malo istraživati, kad sam počeo gledati kako ljudi objavljuju video šta objavljuju, ja sam tu vidio dosta prostora za nekav sadržaj koji ja reći ne postoji u našoj regiji i tu sam krenuo, objavio prvi video, drugi treći i pradila lampica. Ja sam prvi video koji sam objavio, imao sam oko 200 i nešto tisuća pregleda, prošao je jako dobro. I reakcije su bile većinski pozitivne onda sam više malo testirao da vidimo čemu se radi. I evo, malo po malo, malo po malo, kroz dvije godine, dvije godine, dva mjeseca aktivno korištenja TikToka, objavio sam nešto malo više od 5000 tisuća videa na svim svojim profilima i profilima kompanija koje vodim. Samo malo, u dvije godine pet tisuća videa, da. koliko je to videa dnevno? Ja sam čak u jednom trenutku dnevno snimao i po 30 videa. Da, da, da. Znači, TikTok su kraći format, znači, ja vam 15-20 sekundi, još tada je bio najviš, najviše fokus na tome. I ja sam shvatio da ako ja želim skupiti neku statistiku, ako želim razumjeti aplikaciju, razumjeti zašto neki video prođe ili ne, ja moram imati što više različitih informacija sa svih različitih strana, šta prolazi, šta ne prolazi, kakva je reakcija publike, šta ja volim snimat. A vjerujem da ćemo se složiti da postajemo profes, profesionalci kada napravimo uh, količinu i kada uložimo sate i sate u nešto. Dobro, to je pokušaj i pogreška. Nakon tih, mislim, treba imati ideje za 30 videa dnevno. Da, znači ja sam ideje vuko iz različite trendove, trendova koji su tada bili aktivni na TikToku. Vuko sam ideje iz svakodnevnog života, stvari koje meni idu, koje mi ne idu, stvari nešto, š, izvlačio sam različite stvari na koje se ljudi mogu poisto sa mnom iz života. I praktički nekako tu su onda krenuli i pratitelji jer su se puno njih prepoznali u mom sadržaju. Dobro, ali nakon ovog početnog osnovnog eksperimentiranja, mislili ste da bi to mogli početi raditi i za druge? to je postepeno bilo nakon skoro godinu dana aktivnog objavljivanja. Meni je bilo jasno da u, pa, ovo je super priča za kompanije, ovo je nešto drugačije i praktički još tada prije, ono, prije samog prvog lockdowna bilo je ono, pa ovo je cijela nekako nova generacija koju ljudi ne mogu targetirati niti tipa na Facebooku, nisu oni više na Instagramu, nije da toliko gledaju plakate po gradu, stalno vise na mobitelu i većinski koriste TikTok to je moglo biti dobra priča za kompanije. I tu je nekako onda krenula. To je bila ta lampica koja je proradila. Dobro, prvi klient vam je bio zabavni park na Velesajmu. Tako je, tako A, je. Znači, ja... Amazinga, onda došli ste kod njih i rekli šta? Dobar dan, dobar dan, zašto vi niste na TikToku? Pa, ne, od prilike, ajmo reći pojedno od prilike tako. Objasnio sam im na koji način uh, oni mogu napraviti super priču, da on, praktički publika koja dolazi kod njih u park je doslovno njihov target, koji je, publika koja koriste TikTok, i meni je to bilo jednostavno ono, to je to, e, nema se tu previše šta razmišljati. Bila je reakcija, ok, ajmo probati mjesec, dva, da vidimo, tri, kako će funkcionirati. Nakon tjedan dana sve je bilo jasno. Znači, doslovno, počeli su dolaziti uh, u sami park i govorili, doslovno, vidjeli smo na TikToku video, vidjeli smo tebe, vidjeli smo ovog djelatnika, doslovno smo dobili reakcije uh, i roditelji i djeca su pričali, vidjeli smo to na TikToku, pa smo došli zbog toga. Dakle, nije bila samo reakcija, ovaj, like na TikToku, nego su počeli ljudi dolaziti, vjerojatno, oni su imali veći booking. Da, znači, to, to je tišlo toliko daleko da čak, ne znam, nakon tipa drugog ili trećeg mjeseca rada, ljudi sa otoka su dolazili u Zagreb i kao, ono, klinci su nas, ono, ne, ne da nam više mira, ono, stalno, ono, stalno govore TikTok, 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 moramo posjetiti to, tu dolaze TikTokeri, tu je super iz priča. Iz drugih krajeva Hrvatske. Da, da. Pa imaju kod njih Da, zanimljivo, ali očito oni nemaju TikTok, pa to, je, to mlađima nije bilo toliko zanimljivo. Postoje rezultate koji su mjerljivi, koji se mogu izmjeriti na nekoliko načina. Ono postoji mogućnost utajmanih linkova koji se mogu staviti na TikTok, ali uh, uvijek je moja preporuka, pogotovo još u ovoj fazi TikToka, da se baš koristi kao marketinški alat za što ve veću ugradnju brenda Vernesa, uh, za, za građenje brenda, više nego sami fokus na prodaju. Jer je publika na TikToku dosta čim vide nešto onak direktno prodajno, baš ono, uh, tako vrste reklame, ono znate šta mislim, da, da. baš direktna prodaja, tu imaju odboj. Tako da svaka reklama koja se radi na TikToku mora se utopiti u sadržaj u video. Morate koji... ih navući nekako u cijelom pričom. Dobro, drugi klijent vam je bila nekakva dentalna klinika iz Zagreba, je li tako? Da, da. Kako je do toga došlo? Drugo, a dru druga, te to je zanimljiva priča, jer još kad sam počeo raditi sa prvom kompanijom, tada sam živio u karlovcu I putovao sam gotovo svaki dan i jednog dana me povela jedna djevojka koja je iz marketinga tada radila u dentalnoj klinici i počeli su pričati kako oni su otvorili svoj TikTok profil. Međutim, ono, imaju, ne znam ga, dva, tri mjeseca, imaju 15 pratitelja, tako nešto. Nemaju rezultate. Nije, nije im jasno zašto su svi na TikToku, oni nikako ne mogu dobiti rezultate. Ja sam im dao, ono, pogledao profil, nekako dao feedback šta rade dobro, šta bi trebalo popraviti, oni su rekli, evo mi sjest na sastanak. Tako da je praktički onako izazov bio šta dentalna klinika realno može objavljivati na TikToku. Prva reakcija na TikTok, ma to su neke zafrkancije, to su neko plesovil, tako nešto. To je najčešće na što ljudi reagiraju. Međutim, to je bilo prije nekoliko godina. Tako je on krenuo. Svaka aplikacija krene negdje ona sazrijeva. A, moja nekako preporuka je bila... Ajmo napraviti edukaciju ljudima. Ajmo napraviti... Preko TikToka. Preko TikToka. Edukaciju koja traje 15 do 30 sekundi. Konkretna odmah u glavu. Naprimjer, koja hrana pogoduje da zubi budu zdraviji. Šta ako pijete ili jedete zbog toga će vam biti tipa zubi žuti. Naprimjer. Ili dosta često ljudi imaju bijele mrlje po zubima. Pa nisu ni znali da se to može ukloniti, da postoje metode na to. Mi smo educirali ljude, a odmah, odmah reakcija na to je da im je Instagram skočio za nekih 60% tik TikToka, a osim toga imali su konkretne upite i u DM i roditelji su počeli uh, zvat da je njihovo djete vidjelo na TikToku, to i to. I da mogu doći u tu kliniku ako treba počistiti tako je. Znači, već su, već su različite teme. Mi smo otvorili, evo, kažem, znači, ovo je baš bilo, Bijele, bijele mrlje je bio baš projekt gdje se nigdje drugdje nije pričalo. Ni na nikvoj društvenoj mreži, nije se opće, samo se išlo na TikToku da vidimo opće rezultate koje će biti. I stvarno su počeli dolaziti upiti. Koji vam je pomogu kreirati te sve sadržaje? Mislim, niste se sami sjetili ono deset edukacijskih tema iz područja dentalne medicine? Da, znači, ja, ja sam aktivno znači, sjedo sa, i sjedam sa asistentima, tamo asistenticama, općenito doktorima i pričamo znači, koje teme su aktivne, šta žele razraditi. Onda mi oni pomažu jer ja ne znam, ne znam toliko o zubima, ne mogu imati te informacije, ali ili mi pošalju nekav, nekav dokument ili, ili prođemo prezentaciju i na temelju toga ja izvučem određene podatke koje ja mogu koristiti. I naravno uvijek svaki video prije nego što se direktno objavi, općenito prema kompanijama ide na pregled. I onda ste odlučili da je TikTok vaš život, osnovali ste obrt Limitless i tu su počeli stizati klijenti redom, ne znam, poleo... Tu je nekako, da, tu je nekako uh, krenula cijela priča. Kad, se, kad je počela prva kompanija, druga, treća, četvrta, pa je krenulo dalje. Uh, to sam sve ja isključivo dolazio i snimao fizički. Međutim, toliko je krenulo različitih upita jer su počeli dolaziti konkretni rezultati koje smo mogli prikazati i to je naravno ostale kompanije zainteresiralo počeli su se javljati međutim ja imam limitirano ono vrijeme u danu limitiranu energiju a, tako da gledao sam na koji način bi to moglo se napraviti da bi priča funkcionirala go, go, o kojem broju kompanija govorimo da ne možete sami tričetiri pet deset. A, ja sam došao do nivoa gdje sam ja osobno radio četiri kompanije a, nakon... I šta, onda ste ove, ovi koji su drugi dolazili e, niste, su, odbijali? E, e, počeli su dolaziti, međutim ja nisam imao toliko vremena da razradim to, ali gledao sam, ok, treba osmisliti neku... Šteta pustiti. Šta je, nekud... ta pustit? Šta je ta pustit? Opet je super priča. Zanimljive su kompanije. Vidim da mogu imati rezultate na TikToku. Onda nakon toga sam počeo raditi da sam uh, skenirao uh, općenito uh, TikTokere u regiji počeš i od Hrvatske pa dalje, ko kakav sadržaj objavljuje, da li imaju family friendly sadržaj, da li mogu oni ostvariti neku suradnju, da li razmišljaju na biznis način i kad sam profiltrirao znači, sve te, te, tiktokere, počeo sam ih povezivati. Recimo, kako ste spomenuli, poleo sport, oni imaju vezano za možda zdravu prehranu, za treninge i tako, za suplemente. Ja sam tražio tiktokere koji treniraju, koji imaju takvu nišu, koji paze na prehranu, kako bi bilo što autentičnije i iskrenije, jer ne može neko objavljivati na poleo sportu profilu, a da nema veze sa sportom. Dobro šta, prosljeđivali ste im klijenti ili ste rekli ajmo oformiti nekakvu grupu u ćemo e, svi ja zajedno sam, raditi? E, ja sam još tada u, u početku znači, išao jednu po jednu znači, osobu, znači tiktokera. Znači, moj zadatak je osmišljavati strategije, konstantno raditi nekakve nove briefove i raditi općenito konceptualizaciju. I svaki video koji tiktoker napravi, prvo meni šalje na uvid da ja mogu prokontrolirati o čemu se radi, nakon toga ja šaljem kompaniji. A vi njemu platite ili kaj? a sve se mora platiti. Naravno. naravno, naravno. Naravno. Ali priča je toliko počela eksponencijalno rast, da nije ni to bilo dovoljno da nas udjelo je ono dvoje, troje, četvero petero još je više dolazila laržetnih kompanija i tada je onda, tada sam došao na ideju da praktički oformimo a, prvu zajednicu TikTokera u regiji. Pa što to znači zajednica, to znači zajednička firma, koji to Znači, oblik, kaj... e, znači onda, je, onda je krenula priča da sam ispričao svojoj trenutnoj poslovnoj partnerici cijelu ovu ideju svemu. Ona je rekla, wow, fantastično, ali više obrt samo nije dovoljan da isfunkcionira cijelu tu priču. Probili ste ono što mi je Ministarstvo financija i sad je <laughs> da, nema, imamo limite do tu da smijemo ići. Onda se otvorila dodatno firma, a što ste pitali za kru zajednicu, znači, to je zajednica tiktokera koji imaju jedan cilj, a to je pozitivan i kreativan sadržaj. Praktički prikazati da svaka, bilo da je društvena mreža, bilo da je... Ma ne, moramo, ne moramo se mi ni, ni objavljivati, ni nalaziti virtualno. Može biti fizički. Kako postoji i pozitivan, tako postoji i negativan sadržaj i društvo i svagdje. Mi smo htjeli napraviti da mi imamo neku formilnu zajednicu koji su pozitivni kreatori, koji imaju takav sadržaj i na čiji se sadržaj brendovi mogu osloniti. Na način da danas, sutra oni će imati uh, znači, prokontrolirane znači, uvjete, svaki video će im biti dostavljen kako je i obećano i da se oni mogu osloniti na suradnju od godinu plus uh, da će mi ispuniti sve uvjete. Uh, ono što sam ja uspio shvatiti iz toga, to je nekakva Ajmo nazvati platforma za brendove, jer sam vidio da čak i te portal i, i Digital King dogovorili su nekakav sa vama Uh, jedinstvenu suradnju i uključili su zapravo TikTok u ponudu za svoje klijente. Tako je, znači te portalima i kako puno različitih klijenata, međutim oni su shvatili da ako, ako općenito klijenti žele imati uspješne TikTok profile, te profile im neko mora voditi uh, koje je već na TikToku i koje je kreator. Jer... Te portale shvatio da, ok, ako mi želimo napraviti neku priču na TikToku, mi uh, moramo investirati toliko i toliko vremena da se opće educiramo, da opće krenemo, da opće shvatimo platformu. Uh, možda možemo pronaći neki, neki onako brži, uh, brži proces kroz sve to. Tako da evo oni su... Podizvođa uzeti zapravo koji će napraviti video sadržaj, ali to tako to? Je, tako je, oni su kontaktirali praktički nas i rekli, ok, radite super priču, zanimljivo, zanimljivo za naše klijente, ajmo napraviti nešto zanimljivo u regiji. Tu dolazimo do one ključne stvari. Dakle, opće je mišljenje da je TikTok uglavnom za adolescente, djecu, mlađu generaciju. Je li to baš tako? Naime, ja sam vidio iz nekakvih vaših suradnji koje ste imali, surađujete sa Igrandijom. E mhm. Mm Edutainment parkom. Tako je. Pa ti djeca koji idu dole ne gledaju TikTok, oni su pre mali. Pa kom tako je onda mijenjeno? Znači, to su djeca koja tamo posjećuju Grandiju u dobine 3, 4, 5 godine. To je to je premalo za TikTok. Međutim, njihovi roditelji koriste TikTok. Tako da mi, mi smo krenuli targetirati znači, općenito mlađu generaciju ne od tri godine, ali mlađu. Međutim, nisu dostupni, oni nisu na TikToku. Premladi su. Da. Tako da smo promijenili strategiju, znači počeli smo targetirati roditelje, majke očeve preko TikToka koji jesu na TikToku. A, i, a, evo nedavno se otvorio znači novi tamo još zabavni centar koji targetira stariju generaciju. Tako da mi praktički na isti istom katu uh, imamo mjesto gdje, gdje mogu roditelji boraviti, dovesti svoju djecu, uh, baš mal, malu, malo djecu. Ima, imamo sa druge strane, ajmo reći, negdje između 9 i 15, 9 i 16 godina koje mogu biti na atrakcijama i opet s druge strane u sredini nekakav kafić, ima cijeli centar tamo, tako da... Tako da ti roditelji su se rješili za sve, djece i za mogu sve, ići Od malih onih bebača do osnovnoškolaca, školaca, i opet za roditelje. Sve se, znači, sve se targetira preko TikToka. Ali po nekim statistikama kažu da zapravo struktura, dobna struktura onih koji su na TikToku nije kao što mi mislimo, dakle ono pet 15, 20 do 25 godina, nego da ima korisnika koji su i stariji, 40, 50, 60... Tako je. Mi da ovaj razgovor sada vodimo prije, recimo, 3-4 godine, bilo bi totalno drugačije. Ja bih vam rekao da je fokus na osobama koji su maloljetni, to je manje od 18 godina. Međutim, sada je nekako Uh, statistika dosta identična. I od, ne znam, do 19 godina otprilike 25%, mislim da je tako negdje korisnika. Između uh, 20 i 30 godina je isto oko 22-23%. Znači, to je dosta onako... Uh, dosta slična sama znači, uh -huh. demografija, tako da postoji itekako puno itekako puno prostora općenito za kompanije ili za fizičke osobe koje žele napraviti brend od sebe ili neku svoju priču Dobro koliko a... ima tih starijih Imali njih dva posto jedan posto ili koliko a, ja vjerujem da će biti prikazana znači, na, e? na ekranima znači, koji ko, ko je točni postotak ali ih je sve više znači, puno ih, a, mislim da ih je ono, oko 20% generacije oko, koja ima oko, oko 40 godina. I tu ulazi vaša priča sa Zagrebačkom bankom, jel tako? Tu ulazi priča sa Zagrebačkom bankom, što je bilo baš onako uh, jako interesantno. Kada sam dobio taj mail, uh, Zagrebačka banka, stambeni krediti, APN na TikToku. To je moja prva reakcija je bila šta, šta ćemo ovdje napraviti. To je baš zahtjevno jer onako, ajmo biti realni, banke općenito, kakve informacije kad, kada mi želimo dobiti, kada mi želimo napraviti bilo dobiti neki kredit ili bilo šta, dobijemo onak bunt papira, jajde sad ti to prouči sve, nije sadržaj koji je toliko zanimljiv. Tako da imali smo taj izazov da praktički ono što, što neko ja kažem da... A, možda nekako dvije stvari se jedino, bi, jedino biraju odmah na početku i oni ostaju. To je klub. Znači, klub za koji mi navijamo od malih nogu, možda što nam navijaju roditelji ili smo se neko sami pronašli na tome. I druga je banka. Znači, kao, kao mladi, znači, najčešće u srednjoj školi, možda na fakultetu, mi biramo koju ćemo u banku, banku se odlučiti. Najčešće je to banka za koju se držimo ono dok smo, dok, smo, dok smo tu jel. Tako da sa Zagrebačkom bankom je bio praktički e, cilj postići da e, targetiramo mlađe ljude i da im prezentiramo e, Zaba, APN na zanimljiv i njima e, ajmo reći što kreativniji način kako bi e, danas sutra se odlučili biti e, i oni članovi ZABE, a i naravno da im taj Zaba apen ostane negdje u podsvesti, da imaju mogućnost da za takvu vrstu gradina. Dakle, širanje vjere, ono što se kaže. Dobro, kako se snaći u šumi videa na TikToku? Mnogi pogledaju taj video tok aplikaciju i tu je gomila sadržaja koji njih uopće ne zanimaju. Dakle, čini mi se nešto banalno, oni bi gledali nešto drugo, vi im pričate da imaju poslovni sadržaj. Kako, kako će da dođu do toga? kada se tek preuzme aplikacija, kada ljudi tek otvore, uh, na početku će se nuditi For You Page, to je naslovna stranica TikToka, različita vrsta videa, općenito globalno po poznati, sve i svašta će izbacivati. I recimo sada nas ovdje ne zanima, ajmo reći na primjer, košarka, ili nas ne zanimaju plesovi, ili nas ne zanima možda videa i vezana za hranu, lupam. Svaki video koji iskoči na taj, tim sadržajem, mi trebamo preskočiti. Znači, sve što nas ne zanima na TikToku, mi odmah ono preskočemo. Jer što više, svaka aplikacija za svoj cilj ima da svako od nas boravi što više vremena na njoj. To je glavni cilj. Tako da, ako nam iskoči neki video koji nama nije interesantan, samo ga maknemo. Ne šaljemo prijateljima, ne komentiramo ništa. I praktički, kada mi ćemo takav sadržaj, TikTok ima fantastičan algoritam, to je njemu znak, ok, ovaj, uh, ovaj pratitelj, ovaj čovjek koji je na TikToku, uh, njega ne zanima to, moramo mu ponuditi nešto da on ostane na platformi. On će početi izbacivati radeću vrstu sadržaja. Recimo, većinski moj sadržaj na TikToku je digitalni marketing. To mene zanima, onako nekako pogledi drugačiji na taj svijet. Svaki video vezan za digitalni marketing, ja se zaustavim na njemu, pogledam, eventualno komentiram, podijelim ostalima i počelo mi je samo takav sadržaj izlaziti. Ili ako mi želimo uh, ciljano doći do neke vrste sadržaja, mi odemo u pretraživaču, pišemo takvu vrstu točno videa, bilo da je kuhanje, bilo da je sport, bilo da je bilo kakva vrsta druga sadržaja i tako će nam izbacivati. Drugim riječima, mi sami sebi krojimo naslovnu stranicu. Šta nama odgovara? Dobro, kažu da je TikTok najbrže rastuća trenutno digitalna platforma. A kako zarađuje TikTok? Gdje je njegov poslovni interes u tome da se vi međusobno dobacujete sa video sadržajima. Pa znači TikTok je najveći interes u TikTok lajvovima. Znači kreatori na toj društvenoj mreži pale lajvove, kao i na svakoj drugoj društvenoj mreži i najčešće komunicira sa svojim pratiteljima ili rade već šta god da rade. Uh, pratitelji doniraju uh, novac znači, kreatorima, a TikTok uzima 50% od toga. Tako da mislim da je prošle ili pretplošte godine bilo preko 500 uh, milijardi dolara, znači baš direktno. TikTok zarada preko lajlova. A kakva je budućnost TikToka? Za sad funkcionira tako da kod nas ne postoje na TikToku reklame. Međutim, u nekim zemljama, odnosno u mm -hmm. Americi, ih već imaju. Mm Hoće -hmm. li to zagušiti otprilike isto kao i na YouTube-u, recimo? Mm -hmm. Pa evo, imam informaciju pošto pohađam uh, TikTok akademiju. Znači, s, sva... Postoji TikTok akademija? Postoji TikTok akademija, međutim nije kod nas u Singapuru je, tako da preko Zuma se moramo mm -hmm. konstantno spajati da čujemo neke najnovije vijesti. I uh, tamo, recimo, u Aziji u Kini ljudima je to glavna mreža za kupovinu na, oni kliknu na video i samo iskoči sve stvari namirnice koje se koriste u videu, šta od robe koristi određeni kreator. Tako da ja vjerujem da će i to samo ne tolikom brzinom. Znači mi praktički gledamo šta se događa u svijetu i na temelju toga ćemo zaključiti šta će doći i kod nas. Znači mislite tak... da će osim marketničkog kanala biti i kanal direktne prodaje? Pa TikTok je uh, ovaj, napravio suradnju sa shopify -em. tako da već tu kreće, kreće sama priča zvezano za to, ali doći će isto tako i reklame. Praktički Uh, kako ide izra... To ljudi ne vole. Šta? Ljudi ne... ne vole da. reklame. Ljudi ne vole. Ljudi ne vole reklame. Ali uh, TikTok će to raditi da će na svaki otprilike četvrti ili peti video ubaciti reklamu, ali da bude na što spontaniji sadržaj, da ljudi ni ne shvate uh, da je reklama, to je da je neki drugi video. Cijeli TikTok je promijenio način razmišljanja ljudi, kompanija, kako kreiraju i kako konzumiraju sadržaj. Sve može biti banalno. Bilo koja društvena mreža može biti banalna, Bilo koji posao može biti banalno, ako se tako gleda. Međutim, ako imamo nekakav biznis pogled na sve to, ako gledamo na koji način možemo drugima dati vrijednost, na, na koji način možemo promijeniti nekakav način razmišljanja ljudi, a, i dati im nešto što njima fali, Onda je, super, onda je super mjesto. Bilo za biznis, bilo za šta drugo. Evo, neka to bude onda i završna misla našeg današnjeg razgovora. Puno vam hvala na doljevsku emisiju. Hvala puno vama. Eto, čuli ste. TikTok pokriva sve poslovne segmente. Od peciva do radija, preko građanskog materijala, do mobitela i puno, puno šire. Osnivač TikToka, najbogatiji je kinez mlađi od 40 godina i trenutno je težak 53 milijarde dolara. Trump je tvrdio da je on prikriveni glasnogovornik Kineske komunističke partije i propaganda kineskog režima. Čini se da milijardu korisnika TikToka to nije briga. Biznis je biznis, a ako uz njega vežu i zabavu, korisnike TikToka geopolitika ne zanima. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i doviđenje.